Hvala lijepo, Matej. Još jednom dobar dan svima. Zahvaljujem se na odazivu i dolasku na tiskovnu konferenciju. Tema koja je primarno trebala biti poljoprivreda i poljoprivredne politike u Hrvatskoj i Europskoj uniji, međutim, sagledavajući aktualna politička zbivanja, imamo jednu temu koja dominira, koja je pred nama, dakle, riječ je o prosvjedima lijevih oporbenih stranaka najavljenih za subotu, na koje, kao što znate, nismo pozvani niti mi kao Domovinski pokret, niti stranka Most, što mislim da je iz aspekta djelovanja oporbenih stranaka pogrešno, ali, kako sam i rekao, našem članstvu smo poručili da, ukoliko imaju potrebu se odazvati s obzirom na temu prosvjeda, da su slobodni o tome odlučiti samostalno, ali definitivno mi kao stranka, dakle, ne možemo se odazivati, niti nalaziti i pojavljivati tamo gdje nismo pozvani. Međutim, što je tema i što mi je izazvalo, što je povod ovoj tiskovnoj konferenciji, jedna druga teza. Dakle, vi ćete se svi sjetiti da, evo, ovako, prilike prije godinu dana sam sjeo sa gospodinom Božom Petrovom, predsjednikom Mosta, u pokušaju formiranja trećeg bloka, odnosno koalicije i koalicijskog sporazuma u smislu zajedničkog izlaska na predstojeće parlamentarne izbore. S obzirom na ovu okolnost gdje su ovih 8 stranaka ljevice jasno poručile Mostu da ga ne žele, da dakle nije u kombinacijama za niti za prosvjede, a kamoli za formiranje buduće vlade, poglavito podsjećam i na retoriku gospođe Sandre Benčić, koja je odmah na inicijativu i želju i gospodina Grmoje i Raspudića za nekakvom koalicijom to rezolutno odbila. Ja ponovno iz aspekta prije svega hrvatskih nacionalnih interesa, iz aspekta jednog zdravog nacionalnog suverenističkog promišljanja, gdje dijelimo svjetonazor u mnogo čemu sa Mostom, iz aspekta odnosa prema obitelji, prema vjeri, prema suverenoj nacionalnoj državi, a kontra globalističkim programima i agendama, pozivam Most da maksimalno i Domovinski pokret, evo, ja ću prvi početi od sebe kao predsjednika Domovinskog pokreta, suzbiti svoje taštine, ega i u interesu politika koje zastupamo, koje evo i sad u Saboru branimo najbolje što znamo, da uđemo u razgovore i oformimo koaliciju koja će biti neizbježan faktor formiranja bilo kakve buduće hrvatske vlade, a samim time i jamac, odnosno jamstvo za ove politike koje sam spominjao. Za zaštitu obitelji, za zabranu rodnoj ideologiji, za sigurnu hrvatsku granicu, za jaku poljoprivredu, i to su ciljevi kojima ne smije biti podređen ničije, odnosno nadređen ničije ime, ničiji ego, ničija taština. I stoga apeliram, molim, zahtijevam da se još jednom razmisli i presječe, da se u konačnici shvati što je interes naroda, što je interes države, a što su puke političke floskule koje služe od danas do sutra, jer ukoliko propustimo šansu, a stvarno imamo veliku šansu na predstojećim izborima, bojim se da će posljedice za Hrvatsku biti daleko sežne.